divan odnos za vrijeme predsjednika Tuđmana i pokojnog ministra Šuška. Naša obitelj bila u izobilju svega. I onda doživljavate i drugu polovicu toga srca. Ono je jedno srce s dvije polovice. Dolaskom nove vlasti Treće siječanjske nije problem vlast kao vlast, nego je problem što stvarno se išlo se džonom na moju obitelj, na mene. Ukida se plaćanje obrane. Znate, kad ste vi tamo Amerikance imate, ja sam njih jednostavno pozvao i kada je meni bila ta prvostupanjska presuda izrečena, treba ići u žalbeni prizivni postupak. Ja sam rekao, ja znam da više ne dobivate novce, ja vas otpuštam, ja ću se snaći po službenoj dužnosti, nekoga će mi dodijeliti i tako dalje. I ti ljudi još 3 godine Amerikanci kojima je dolar u očima, koji nisu bili vjernici, oni ostaju pro bono mene braniti još 3 godine nadajući se da će doći hrvatska neka vlast koja će njima platiti taj novac. To nije mali novac. Da. Evo, neki su i umrli, oni taj novac ni do danas nisu dobili. Oni su radili besplatno tada, to je teško od ljudi. Nevjerojatno. Oni su bili ljudi nevjernici. Ja bi bio s krunicom, oni su meni poštivali tu vjeru i tako dalje.